Dobrodošli u novi tutorial o Java programskom jeziku. U ovom tutorialu obradit ćemo neke matematičke funkcije i matematičke konstante u Java programskom jeziku, naravno. Dakle, prvo treba da ubacimo biblioteku, znači to radimo import java.lang i sad ovdje možemo da upišemo zvjezdicu, onda će importovati više biblioteka, ali mi hoćemo samo matematičku biblioteku, odnosno biblioteku sa matematičkim funkcijama, i tako smo uspješno importovali matematičku biblioteku za ovaj program. Dakle, počet ćemo sa par promenljivih, znači double a da je jednako na primjer, ajde da stavimo na primjer 5,6 zarez i ovdje stavimo b da je jednako 3,2 tačka zarez. I sada ćemo ovdje napisati system.out.println i onda ćemo ovdje u zagradama napisati sljedeće. Dakle, ako hoćemo da odredimo manji broj od 2 ili više brojeva, koristimo funkciju mat.min i onda ovdje upisujemo brojeve. Znači, prvi je a, odnosno promjenjiv a, drugi je b. I sad kad zapamtimo i pokrenemo, ispisat će 3,2 zato što je 3,2 manji broj od 5,6. Kao što ima min, ima i max funkcija koja određuje dakle veći broj od 2 ili više brojeva, znači max, i ispisat će 5,6. Sljedeća funkcija koju obrađujemo je određivanje apsolutne vrijednosti. Znači, apsolutna vrijednost može biti samo pozitivna, zato ćemo ovdje staviti b da je jednako minus 3,2 i onda ćemo ovaj dio staviti ovdje abs i onda ćemo ovdje uneti samo b vrijednost. Ovdje imamo zagradu viška i pokrenut ćemo i ispisat će 3,2, znači on je praktično ovu vrijednost pretvorio u pozitivnu. I ovdje naravno da je samo 3,2, on bi opet ispisao 3,2 zato što je apsolutna vrijednost uvijek pozitivna. Zatim ono što nam slijedi su funkcije zaokruživanja. Prva funkcija je funkcija ceil, koja zaokružuje uvijek na veći broj. Znači, ako smo ovdje uzeli 3,2, zaokružit će ovaj broj na 4. Evo, znači, izbacuje 4.0. Druga funkcija je funkcija floor, koja zaokružuje uvijek na manji broj. I sad ćemo koristiti ovu ovdje a promjenjivu da bi zaokružilo na broj 5, a ne na broj 6. Znači, ovdje ćemo staviti a i pokrenuti i vidite, dobili smo broj 5. I treća funkcija zaokruživanja je funkcija round, koja ima sve karakteristike pravilnog zaokruživanja. Dakle, ako je veća od ako je prva decimala veća od 5, onda se zaokružuje na veći broj, ako je manja od 5, onda se zaokružuje na manji broj i tako dalje. Dakle, kada bi stavili ovdje a, zaokružilo bi naravno na 6, a kada bi stavili na b, zaokružilo bi na 3 naravno. Ok. Zatim sljedeća funkcija je funkcija stepenovanja. Zato ćemo ovdje promijeniti ove
ove promjenjive, stavit ćemo ovdje a da je jednako 2, a ovdje da je jednako b da je jednako 4. I sada ovdje ćemo upisati sljedeće. Znači math.pov i onda ovdje imamo dva parametra. Prvi je onaj broj koji treba da se stepenuje, a drugi je stepen. Znači, praktično bit će 2 na četvrti. 2 na četvrti je 16. I naravno, evo, da dokažemo da je to funkcija stepenovanja još jednom. Da stavimo, da samo zamenimo mjesta. 4 na drugi je isto 16. Zatim imate funkciju sqrt, to je u stvari kvadratni koren. I stavit ćemo sqrt od b, pošto je koren iz 4 2, evo ovdje ispisuje 2. Ako stavimo da je a, onda će 1,41. Zatim, pored ovih funkcija nalaze se i trigonometrijske funkcije, dakle sinus. Sinus od 2 je 0,909. Ajde, na primjer, da ovdje promijenimo u 30. To je minus 0,908. Također, pored sinus ima i kosinus. 0,15. Zatim, pored kosinusa ima i tangens funkcija. Minus 6,405. Zatim, pored ovih funkcija ima još random funkcija koja ispisuje jedan broj od 0 do 1. Jedan nasumičan broj sa dosta decimala od 0 do 1. I sada, zašto je ovo ovakva funkcija? Pa zato što lako možemo, na primjer, da kad bi tražili nasumičan broj od 1 do 100, mi bi ukucali samo 100 puta mat.random. I onda bi dobili ovaj ovdje broj. Međutim, ako bi tražili cijele brojeve, random cijele brojeve od 0 do 100, znači ukucamo samo math.round i ovdje dodamo još jednu zagradu na kraju i pokrenemo i evo dobit ćemo 81, 32, 78, 88 i tako dalje. Zatim, to bi bilo sve što od funkcija koje ću vam pokazati. Zatim, pored funkcije imaju i matematičke konstante. To su konstante pi, dakle ovako, tim konstantama pristupamo tako što ukucamo mat. I velikim slovima pi, ispisat će broj pi 3,14. Evo, na primjer, da stavimo sinus, to jest math.sinus od math.pi. I kada pokrenemo dobijemo 1, 2, 2, 1. Ili kosinus, na primjer, od 2 puta pi. 2 puta pi. Kosinus od 2 pi je 1. Sinus od 2 pi je minus 2,449. Zatim, pored ove konstante pi imamo i konstantu e, logaritamsku konstantu.
koja iznosi, sad ne znam napamet, 2,7182 i tako dalje. Dakle, to bi bilo sve od matematičkih funkcija i konstanti koje ću vam pokazati u ovom Java tutorialu. Do sljedećeg tutoriala, pozdrav!